zlatne ptice i zvijeri, glazbene fontane i roboti sluge. Srednjovjekovni roboti poprimali su razne oblike i bili su puno više od tek atraktivnih kurioziteta. Automati su stajali na stjecištu prirodnih znanosti, kako magije, tako i tehnologije, kao karika između umijeća i prirode. Roboti u srednjem vijeku obavljali su mnoštvo društvenih i kulturnih funkcija, od zabave, proučavanja, proricanja, nadziranja. A u vrijeme suvremene robotike, srednjovjekovni roboti još su i više na rubu znanosti. Dobar večer. Petar Buas je doktorant kulturne antropologije, ne po prvi put s nama. Dobar večer. Dobar večer. Sve teme iz tog sličnog područja, od Paracelsusa do drevne magije. A danas eto je tema nešto što se čini da uopće ne pripada onom razdoblju kojem pripada. To su roboti u srednjem vijeku. Vidjet ćemo da roboti u srednjem vijeku zapravo imaju cijeli niz drugačijih koncepata i značenja od današnjih robota. Možda za sam početak, prije nego što uronimo u taj svijet i razloge i motivacije, koji je raspon tih, kako su ih tada zvali, automata ili na druge načine, robot je naravno izraz iz 20. stoljeća, možemo ih zvati automatima. Koji je raspon tih automata u tim u 15., 16., 14., 13., 12. stoljeću pa i drugdje? Što su ti ljudi zapravo automatizirali? Pa sad kad govorimo o srednjem vijeku, nije loše istaknuti da zapravo taj izraz automat je zapravo novovjekovni. Dakle, to je ono kako su ljudi poslije osvrtom na prošla vremena nazivali neke vrste sprava koje su imali svojevrstan utjecaj na svakodnevni život. Onda, naravno, robot kao izraz koji se pojavio u 20. stoljeću kroz znanstvenu fantastiku, kroz Čapeka. Isto tako postoji izraz android i tako. Dakle, to su neke, ajmo reći to uvjetno, umjetne tvorevine koje služe određenoj svrsi, a ta svrha je zapravo, što ste sami rekli, dakle, paradoksalno, to je srednji vijek za koji se misli da je neko razdoblje koje nije, ne znam koliko tehnološki napredno, u komparaciji sa našim razdobljem koje je u tom nekom mehaničkom smislu vrlo sofisticirano. Međutim, fascinantno i zanimljivo kako su roboti u srednjem vijeku imali ogromnu ulogu. I to veliku ulogu, pogotovo u nekoj, ajmo tako reći, oficijalnom, službenom društvenom životu, kao što su dvorske svečanosti i kao što su liturgijski obredi. Možete nam pisati žanr tih uređaja? Pa znači, to su razno razni uređaji, kao što sam rekao. Dakle, to je u novovjekovlju automat, nešto što se samo pokreće, znači bez nekog ljudskog. Mada, ajde, pričat ćemo poslije na koji način se energija uljeva u te sprave. Ajde, možda najbolje reći sprave. A bilo je onih jednostavno urarskih za navijanje. A bilo je također i tih mehaničkih sprava koje naravno nisu imale ovu konotaciju kao što danas imaju. A šta su to, roboti, glave, fontane, znači, priče? Roboti su, mogu biti bilo šta, mogu biti umjetne zlatne ptice, zvijeri, ne znam, pozlačeni trubači, bubnjari, može biti čak i pavača koja oponaša kretanje sfera, znači pavača, čitava pavača koja se rotira. Onda jedan od zanimljivijih fenomena su zapravo satovi. Dakle, satovi koji nisu bili isključivo, kao što mi danas mislimo, kronološko mjerenje vremena, nego su imali pored kronološkog vremena i neke druge svrhe o kojima ćemo pričati. Pa dobro, onda možemo početi od tog spoja, zapravo možemo reći to je tehnologija srednjovjekovna, to je i znanost srednjovjekovna, to je također i srednjovjekovna magija, tako su oni doživljavali i uvijek su bili njome fascinirani. Koje je to, znači, duhovno, znanstveno i filozofsko okružje u kojem su se ti automati pojavljivali i što su oni značili svojim autorima i korisnicima? E sad, malo samo da, kao što je vjerojatno i poznato, kažem nešto o srednjem vijeku. Naravno, srednji vijek nije bilo niti jedinstveno razdoblje, trajalo je dugo godina. Dijelilo se u nekoliko, koliko to bar oficijalna kronologija kaže, pod razdoblja, znači postoje rani srednji vijek, kasni srednji vijek i tako. Naravno, tu su se stvari malo i mijenjali. Međutim, kao predčasnici srednjovjekovnih robota, naravno da su postojali automati, odnosno roboti i u antici, o čemu ima svjedočanstava iz Ovidija, ima i Homer i tako. Međutim, što se tiče samog srednjeg vijeka, zapravo je stvar u tome kako se stvari svjetonazorski gledaju.
Znači, ako mi imamo danas neku spravu, na primjer mobitel, čisto malo da pomognem, kako shvatiti neko razdoblje koje nije isto kao naše. Ako mi imamo mobitel i zovemo nekoga, znači mi kroz mobitel prenosimo neku poruku, kakva god bila. Znači, u svakom slučaju, dakle, ti automati su bile jedna vrsta komunikacijskog sredstva, rekli bi to Englezi communication device, znači koje spajaju i horizontalno i vertikalno određene sfere. A to je zbog toga što se čovjek, dakle koncepcija čovjeka i kozmosa u mnogo čemu razlikovala i u antici, a i naravno i u srednjem vijeku kao nekom recimo hibridnom razdoblju između antike i novovjekovlja. Dakle, bila je bitna veza s obzirom da se nije držalo da je čovjek osamljeno biće zatvoreno u svoje kubične centimetre glave, nego da je uronjen u kozmos. A taj kozmos, kao i sam čovjek, nije jednodimenzionalan, nego je višedimenzionalan. Znači, tu postoji horizontalno povezivanje, znači neka vrsta utjecaja na fizičku okolinu, kao što su bili katapulti, hidraulika, svi ti izumi, jeli, to su također neke vrste automata, ali također su bile i svrhe koje nadilaze puko fizičku funkciju. U tom smislu je zapravo, dakle, kad govorimo o tom srednjevjekovlju, za nas to zanimljivo. Kako je moguće da bude neka sprava koja nas ne vezuje samo horizontalno na jednoj ravni, nego koja pokušava povezati neke druge ravni od kojih je fizička razina samo jedan dio? Danas imamo u stvari strojeve za koje znamo da u njima nema duha. Čini se da su ovi rani automati zapravo nastojali imitirati svijet, pa su njihovi autori čak promatrali ili zamišljali neku vezu s duhom u njima, na neki način. Pa upravo tako. Znači, nije stvar samo u spravi, to jest automatima, nego je stvar u tome koja se energija u nešto uljeva. Dakle, čemu ta energija služi? Dakle, ako se uzme da čovjek višedimenzionalan živi u višedimenzionalnom kozmosu, onda znači da bi se trebao povezati sa tim sferama ne samo u samom sebi, naravno i u samom sebi, ali i u kozmosu. Na koji način su, recimo, ti automati služili tome? Kako su oni radili ili u njihovim očima njihovih tvoraca radili povezivanje sa kozmosom, a eto, bili su automati? Pa, na primjer, koristilo se drago kamenje. Evo, na primjer, pojam drago kamenje. Znači, za drago kamenje se smatralo da ono su zapravo da je to podzemni zvjezdani univerzum. Kao što je poznato u srednjem vijeku, ne samo u srednjem vijeku, ali i u srednjem vijeku. Dakle, zvjezdano nebo nije bilo samo ovako kako mi gledamo mehaničko zvjezdano nebo, nego ono ima svoje specifične utjecaje koje nisu isključivo fizički, nego su i psihološki pa i duhovni. Znači, drago kamenje, recimo, ugradnjom u automate moglo poslužiti tome da, na primjer, služi u ozdravljenju, iscjeljenju. Poznato je bilo u srednjem vijeku da su mnoge katedrale čak imale ugrađene i dragulje, čime se kao, u tom smislu, tako se vjerovalo, znači svoj pozitivan utjecaj utječu, na takav način utječu na liječenje mnoštva ljudi. Na primjer, jedna od svrha. Dakle, to su niz tih čudesnih moći. Znači, stvar je u tome što su, vjerovalo se, automati, roboti imali čudesne moći u sebi. A te čudesne moći su mogle djelovati na daljinu, osim toga, dakle, govorilo se o tome da priroda nema samo manifestirana svojstva, nego ima ono što mi danas nazivamo okultna svojstva. Dakle, to su skrivene, tajanstvene sile prirode koje su se otkrivale i koje nama, kako se vjerovalo, ljudima trebaju. Da bi došli u vezu s takvim stvarima, trebali su nam posrednici. Neki od tih posrednika su bili automati, na primjer čak i magneti. Koristili su se magneti, ne u današnje svrhe, ali su se koristili magneti. Konačno, vjerovali su da postoje čudesne moći koje djeluju na daljinu. Naprimjer, isto tako i protuotrovi. Pomoću razno raznih sprava. Ili, na primjer, zaštite od ozljede. Znači, ptica kaladri, bila jedna posebna ptica, koja je zapravo, tako se barem vjerovalo, mogla dati u posebnim uvjetima uz određene posebne astrološke konstelacije, možda konjukcije, ajmo reći astrološke konstelacije, s obzirom da smo rekli da postoji u tom smislu jedna korespondencija i paralelizam između drago kamenja i zvijezda. Dakle, moglo je se na neki način davati prognoza bolesti, čak i dijagnoza. Mm-hmm. Tako se vjerovalo. Mm-hmm. U nekim takvim slučajima. Kako su ono vremenici reagirali kad bi se susreli s takvim automatima? Konkretno, prvi zapadnjaci su takve automate u stvari vidjeli u to vrijeme daleko razvijenim svijetu. To je bio svijet istoka, to je bio svijet zapravo arapski svijet i drugdje. I čini mi se da su mnogi od tih automata imali neku vrst svrhu, u neku svrhu isticanja moći, ljepote, grandioznosti, svega što palača jedna nosi. I kad su se oni susretali s njima, znači moramo ući u um čovjeka,
Tako koji je živio nekad davno i nema automata. I odjednom se nešto događa. To, ako se stavimo u tu poziciju, mora se činiti nevjerojatno čudesno. Kako su oni to, kad bi se susreli s tim, kroz priču, kroz legendu, na koje uopće načine, kako su bili njihovi odnosi prema tim neobičnim za njih automatima i za nama. I za nas moram reći da kada vidim sve te silne dijelove urađene, napravljene u robotima i kasnije koji su zapravo bili radovi urara s puno zupčanika, zapravo ta jedna preciznost i umijeće tih obrtnika je, ja bih rekao, da danas možda bi bilo skoro nemoguće na čovjeka koji bi pojedinačno mogao to izraditi. Pa, bilo je fascinantno. Dakle, mi sad govorimo, ovo što se spomenuli, dakle, neki rani srednji vijek. Dakle, poznata je ta legenda kako je Karlo Veliki došao na dvor bizantski kod bizantskog cara Huge i kako je vidio pokretnu palaču, kako je vidio sve te ptice koje pjevaju i tako to. Zapravo izazvalo je šok i fascinaciju. Premda u jednom religijskom sustavu, dakle u jednom sustavu vjerovanja koji je religijski inkorporirana su čudesa. Samo su ta čudesa, za razliku od tadašnjeg ranog europskog srednjovjekovlja, bila puno razvijenija u arapskom, dakle islamskom, dakle, arapskom svijetu i bizantskom svijetu. Dakle, to je bila jedna kombinacija gdje, na primjer, bizantski car je bio na neki način kozmokrator. Dakle, onaj koji samim sobom je predstavnik Boga na zemlji. I on na taj način, zahvaljujući i magičnim očima automata, ne samo njima, ali zapravo se radi o određenim energijama koje se uljevaju u te automate, na neki način djeluje na kozmički način. Nama je sad to teško shvatiti kako je moguće da neko djeluje na kozmički način, zbog toga što mi gledamo kozmos kao neki dakle, neoduhovljeni dio. To za nas nije ista takva slika. Međutim, jedna od uloga vladara je da na neki način, dakle, ko što je bio slučaj to u Bizantu, dakle, da on sve te određene kozmičke silnice posredstvom nečega dovede ljudima, raznim vrstama ljudi, ali ljudima, svojim ljudima. Hajmo recimo možda da bude lakše usporediti to sa televizijom. Dakle, postoji televizija i sad ljudi gledaju televiziju i iz televizije više ili manje saznaju nešto o okolini. Na jednoj razini. A isto tako televizija je sprava. Postoji čitav postupak na koji način se emitiraju razno razne stvari koje utječu na ponašanje ljudi. To je isto, dakle, svi ti, dakle, čak i ta pokretna pavača, ona je zapravo imitirala pokrete u kozmosu. Ti pokreti u kozmosu imaju svoj značaj za čovjeka, čak i za čovjeka kao povijesno biće. U određenom smislu, čovjek putuje kroz kozmos. Moglo bi se reći, to je bilo tako shvaćeno, da je čovjek neka vrsta putnika. Dakle, ne neko samodostatno biće koje živi samo da preživi, nego osim toga što preživljava, treba i živjeti. Da bi živio, naravno, treba razumjeti univerzum. A kako će ga razumjeti? Treba razumjeti povezanost univerzuma. Da bi razumio povezanost univerzuma, treba mu određeno pomagalo. Ko što i mi danas imamo ta pomagala. Samo više ne služe razumijevanju univerzuma i tajnama univerzuma, kao što je to bio slučaj. Ja ne mogu sad decidirano reći da se to sve tako dobro poznavalo, međutim, to je bio pokušaj jedne vizije svijeta u kojem čovjek je spojen s određenim kozmičkim silama, a ne samo slijepim silama, nego i s određenim kozmičkim entitetima, anđeoskim, demonskim, ovakvim, onakvim, vilama, vilenjacima. Mogli bi reći ovako, puno ispunjeniji svijet, ajmo tako to. Da, da puno prepunog raznih oblika života, vidljivih i nevidljivih. Pa tako je, to se čak zadržalo i u šekspirijanskom svijetu. Mislim, čovjek kad čita Šekspirovu Oluju, vidjet će da je tu puno svega. Da, normalno je sredstvo, apsolutno sve. Spominjali su se energije koje su se uljevale. To nas zapravo vodi do sasvim drugog pitanja koje nas može odvesti i do početka prirodnih znanosti. Znači, što je te aparate pokrenulo? Meni naravno na pamet padaju one koje sam vidio već iz razvijene faze, fascinantni uređaj koji su jednostavno bili urarski rad. Navinu se i doista se kreću. Međutim, nije bilo samo takvih stvari. Pričamo o rasponu od 8. stoljeća, 9. 10. pustimo recimo antiku. Sad iz antike ostao onaj uređaj za antikitere koji je skopan, koji je zapravo nađen u moru, koji je zapravo neki analogni kompjuter za praćenje zvijezda, tako se misli. Kako su oni pokretali te svoje automate? Pa, na koje načine? U tom slučaju, dakle, automati se mogu pokretati mehanički. Međutim, automati, ako mi sad promatramo, na primjer, zvijezdano nebo, to je nebo. Nebo je u simboličkom smislu. Na primjer, Saturn se vrti, ne znam, vrti se Pluton, vrti se Mars, Venera. Ono se vrti, u bilo kojem vremenu se to vrti. Dakle, planeta se vrti. Ali, koji značaj to ima? Znači, u tim vremenima, znači, uzimo sad jedan
stav, na primjer, 12. 13. stoljeća u Europi. Dakle, svaki od tih planeta ima svoje simboličko značenje. Tvoje simboličko značenje, to je ta energija. Znači, nije energija samo fizičke naravi. Postoji psihička energija. Ta psihička energija putem onoga što je Jung govorio, aktivne imaginacije, je na neki način bila ulivena u to. Osim, recimo, nekih utilitarnih funkcija, kao što sam spomenuo, dakle, drago kamenje. Čak i to drago kamenje je imalo svoju simboličku funkciju. Simbolička funkcija nije samo ono što mi mislimo, simbol nije znak. Simbol je zapravo posrednik između svjetova. Samim načinom da čovjek razvija svoju aktivnu imaginaciju, bilo je puno, na primjer, u srednjem vijeku nepismeni ljudi. Ali šta? U crkvi kad su ušli, gledali su beskraj najboljih umjetnika. Slušali su vrhunsku glazbu. Da li su bili nepismeni? Dakle, na neki način aktivirala se njihova simbolička imaginacija. U tom smislu, dakle, i ti automatika, mi gledamo zlatne ptice, ili, dakle, to je sve bilo nešto da se prikaže ljudima kako je čovjek uvijek zatečen tim kozmosom koji je velik. U tom velikom kozmosu, naravno, čovjek se često osjeća i usamljenom. Kako objasniti da je čovjek iz makrokozmosa, on je u mikrokozmosu. A šta je mezokozmos? Mora biti neki mezokozmos koji posreduje između mikrokozmosa koji je čovjek i makrokozmosa koji mi nazivamo veliki svijet. A što se tiče fizičke... Ali to je imalo čak i svoju fizičku uporabu. Znači, koji, na primjer, ljudsko tijelo. Znači, ljudsko tijelo ima normalno svoju fizičku ulogu. Oči, a koji se konkretno, dakle, kad pričamo o automatu koji se mora pokretati. Njega može netko vrtiti fizičkom snagom, može se uljevati voda, pjesak, vodenica na rijeci je također neka vrsta ono, recimo automata koji pokreće voda pa krug kotač se okreće. Koje su bile ovako tehnološke osnove na kojima su postavili kretanje tih svojih fontana, zgrada, ljudi, glava, to su bile tehnološke osnove koje su bile u mnogo čemu, dakle, kako je Bizant imao malo bolji taj transfer znanja nego što je to bio slučaj u ranom srednjem vijeku. Dakle, to su bile tehnološke osnove koje su još i stari Grci otkrivali. Znači, to je hidraulika, pneumatika i tako. Ali same te čisto tehnološke okolnosti nisu imale presudan značaj. Znači, presudan značaj je zapravo bilo što nešto znači, a ne samo kako nekoga nešto pokreće. Naprimjer, evo, ljudsko biće. Ajde, ako uzmemo, recimo, to vjerovanje, ajmo tako reći, da se čovjek sastoji da je više aspektno ili više dimenzionalno biće. I dolje pokreću, ne znam, krv, mišići, sve to pokreće čovjeka. Ali čovjek je neka vrsta multipleksa. Dakle, postoje i druge stvari koje su za čovjeka važne. Ali neće to spriječiti tome da čovjek živi fizički život. Dakle, u svakom smislu kad se koristi neka vrsta simbolizma, normalno se koriste TZV prirodni zakoni, samo što u ovom slučaju su oni puno prošireniji. O tome se zapravo... Jesu li ti roboti mogli obavljati neke poslove? Ili im je svrha bilo isključivo ako magijsko, prirodnjačko, filozofske naravi? Dakle, naravno da su mogli, pa katapulti su, mislim, u ratnim vještinama se koristili, dakle, sprave, ajmo tako reći, sprave. U tom smislu, dakle, normalno da su se koristili katapulti u mnogim vojnim, mislim, to se još zna od Rima, poslije se to koristilo, naravno, i u srednjem vijekovi. Dakle, svaka od tih stvari je imala, osim nekih specifičnih, dakle, kada se htjela dočarati veličanstvo dvora u legendama, što kaže, ne znam, ptice koje pjevaju i tako, one idu za time da se fascinira ljude. Ali čak i taj fascinaciju, dakle fasciniranje ljudi, isto ima svoju magijsku ulogu, a to je da skrene pažnju na neke stvari koje su neuobičajene. Dakle, da skrene pažnju na čudesa. Srednji vijek je po normalno vjerovao u čudesa. Na isti način kao što se vjerovao da se može more razdvojiti, čak nije bilo presudno da li se stvarno može i more razdvojiti. Ali to vjerovanje da je moguće nešto što je van opazljivog svijeta, već je bilo dovoljno da čovjek shvati da postoje neke sfere koje on trenutno ne vidi, ali im se može približiti. Koja je bila zapravo ulaz ezoterijskog znanja kad se radi o tim automatima? Već se nešto spomenulo, naravno, analiza zvijezda, povezanosti, kretanja i tako odrazaca, ali što je još tu bilo unutra od onih skrivenih razina koje možda čak nisu ni bile dostupne njihovim korisnicima, odnosno vlasnicima, kraljevima, plemićima koji su si tako ukrašavali raskošno dvorice svoje? Pa, zanimljiva je stvar da oni koji su, zanimljivo što piše u literaturi, dakle, oni koji su konstruirali automate ili predmete, naprave, su bili, kako su oni nazivali, filozofi
To je zanimljivo stvar. Dakle, oni nisu bili inženjeri, ali filozofi. Filozofi zbog toga što su pretpostavljali i neke druge dimenzije. Naravno, mislim, srednji vijek je bilo jedno ambivalentno razdoblje. Postoja, visoko što se zna, u magijskim okvirima, bila je takozvana demonska magija koja je služila svrhama koje su van dopuštenih, dakle, borila se na neki način, kako se shvaćalo, protiv Boga, ali postojala je i prirodna magija. Dakle, prirodna magija je bila neka kombinacija filozofije i eksperimentalne znanosti. Kako putem eksperimenata polučiti određene psihološke i duhovne efekte. I onda, naravno, u tom kontekstu, na primjer, Albert Veliki i drugi, su koristili u magijske, dakle za magiju je bitna naravno simpatija, simpatički sustav. Znači privlačenje određenih utjecaja mentalnih i psiholoških. Ne bi li čovjek, zapravo sve se uvijek svodi, sve magije se svode na isto, ne bi li čovjek spoznao univerzum i sebe. Dakle, ne bi li spoznao sebe i bogove. Tako to reći. U kojem zapravo, u koju svrhu i do kojih razmjera su zapravo djelovale one takozvane proročke glave, kakvih je također bilo po dvorima. Znači imamo odjednom, možemo se zamisliti čudo srednjovjekovnog čovjeka kad vidi mehaničku glavu koja priča. To je ko da mi vidimo danas, čak ne mogu ni zamisliti koju kategoriju čuda, zbog filmova smo naučeni na sve. Da, naučili smo da televizija priča, pa... Da, baš to. Dakle, to su naravno legende, dakle, Papa Silvestra II, Albert Veliki, znači to su bile legende koje su govorile o tome da su konstruirali glave koje pričaju i koje mogu zapravo stvari u tome što je to neka vrsta predikcije. Znači, išlo se za time da se vidi kakva će biti sudbina. Kad se kaže kakva će biti sudbina, to nije tako onako bukvalno govoreći tipa, ne znam, za mjesec dana će se dogoditi, neko će pasti tako. Nego opći smjerovi kuda neka stvar negdje kreće. Ko što sam to rekao na početku. Dakle, čovjek u kosmosu putuje i tu susreće mnoge dogodovštine. Evo, primjer za to su, na primjer, 12 Heraklovi radova. To su zapravo neki arhetipsko-simbolički substrati. Što bi čovjek trebao napraviti da ostvari samog sebe? Naravno, tu je bilo i dosta negativnih konotacija zbog toga što se smatralo da čovjek nije stvoritelj, nego stvor. Pa se onda raspravljalo o tome na koji način čovjek može uz dopuštenje Boga, da li prijeći tu granicu pa se prikloniti takozvanoj demonskoj magiji, ili može normalno koristiti neke utjecaje kako bi naravno spoznao neke stvari koje na drugi način se ne mogu spoznati. Ali su svakako bitne za ljudski život. Znači, postojala u stvari ta ideja smije li čovjek biti taj koji oživljava automat u stvari, odnosno pitanje je zapravo se tu vjerojatno pojavilo duha, duše. Na kraju krajeva Biblija kaže da je i Bog je stvorio čovjeka, pa zašto ne bi onda ako je čovjek nalik Bogu stvorio i on nešto živo? Tako je. Mislim, bilo je dosta kritičara koji su govorili čovjek ne može stvoriti ni biljku, pa kako se može drznut da stvara nešto da bude sličan Bogu. Međutim, te rasprave su često puta, one su se na razno razne načine ispreplitale. Nije stvar u tome da čovjek, mada su i bile i takve želje, mislim takve želje, poznato je to iz literature, ne znam, Frankenstein, od ne znam koliko dijelova, pa se stvori nešto. Dakle, uvijek je postojala opasnost ljudskog življenja da će nešto krenu po zlu. Ali stvar automata, robota, kako god to nazvali, je bilo zapravo, to je neka vrsta oruđa. Nije uvijek bila ideja da tu čovjek na takav način oponaša stvoritelja, da stvara tu vrstu živih bića, zato što kažem, dakle, govorilo se često, ako neko pribjegava, na primjer, demonskoj magiji i onda ulije snagu demona u automat, da bi mu taj demon pomagao u raznim stvarima. U proročanstvima, u tome što će biti, u, ne znam, stjecanju bogatstva, bilo čega. Dakle, govorilo se, kada se drugim kontramjerama poništi demon, automat je mrtav. Dakle, o tome se zapravo radilo. To je isto kao kad čovjek koristi čekić. Čekić tu leži, mi možemo čekić koristiti na različite načine. Možemo konstruktivno, destruktivno. Ajde, može se sve to pogoditi na koji način. Dakle, čekić može biti onaj što konstruira nešto na isti način kao što se, na primjer, stvara građevina. Neka građevina, kao što su recimo te, ajmo reći, magijske palače, one su zapravo neke rezonantne kutije. One su rezonantne kutije koje samim sobom privlače određene silnice koje nama ljudima jednostavno trebaju. To ne znači da se na takav način izbjegava kreator, nego čak često je bilo i suprotno. To nama omogućuje da dođemo uopće u vezu s kreatorom.
Kakav je sad slučaj kad mi živimo bez te veze? Dakle, mi sad nemamo nebo. A kad nemamo nebo, polako nestaje i zemlja. Jeli? To sad možemo govoriti o ekološkoj krizi i tako to. Ali u neku ruku, izgubivši nebo, u neku ruku izgubili smo i zemlju. Zapravo, tehnologija današnjeg vremena služi da čovjek olakša život, da u ostalom, da citiramo Steve'a Jobsa, da čovjek može još brže raditi stvari koje prije nije trebao uopće raditi. Ali između ostalog, svakako nije vezana uz nikakvu filozofiju i magiju. Čini se da ova tehnologija prvenstveno imala u sebi filozofiju i magiju, znači više je zapravo u centru tog vremena bio život čovjeka koji nije bio potpomognut tehnologijom, koji se odvija kao put kroz kozmos, a tehnologija je dolazila više kao nekakav, ako ne računamo ove naprave, katapulte, ali to nisu pravi automati, to su utilitarni. Da. I sad ta tehnologija, kakav je znači u to vrijeme bio utjecaj i mjesto tehnologije u svijetu, danas znamo kako je. To je napredak, tako smatramo, napredovali smo, bez obzira što nas tehnologija ponekad i uništava. Čovjek koji se provodi puno vremena u autu, odjednom se udeblja, krivo sjedi pred kompjuterom, bole ga leđa i tako. Dakle, sad je li ta tehnologija unaprijedila ili unazadila čovjeka, to je pitanje. Ali ova tehnologija svakako uopće nije imala čak ni tih ambicija. Znači, njeno mjesto bilo potpuno drugo. I kao što je rečeno na cjecištu prirodnih znanosti, filozofije, magije. Znači, što je ta tehnologija u stvari predstavljala njima, osim pokušaja da se čovjek uskladi sa svemirom i da možda otkrije neke prirodne zakone, hidraulike i tako, da malo znanost tako naveće? Ti prirodni zakoni nisu nasuprot ovim drugim okolnostima o kojima pričamo. Dakle, tehnologija je jednostavno neka vrsta sredstva koja se može višestruko koristiti, sama po sebi je neutralna. Poznata je stvar, recimo, što, na primjer, evo jedna mala paralela, možda će osvijetliti neke stvari. Dakle, u drevnoj Americi, u kulturama drevne Amerike, zabranjivali su uporabu kotača. A međutim, imali su one koji one psiće vukove koji su imali kotače. Znači, smatrali su da tehnologija sama po sebi ne stvara mudro lice i čvrsto srce, nego da je bolje u nekim slučajevima da je nema. Zašto da olakša život? Znači, pretpostavilo bi se, s obzirom na eksploziju tehnike i tehnologije, kao što je predviđao Francis Bacon, dakle, unazad 2-3 stoljeća, da će zapravo sva ta tehnologija omogućiti čovjeku da se bavi onim primarnim stvarima kojima bi se čovjek trebao baviti, a ne da bude opterećen fizičkom egzistencijom. Da li se to dogodilo? Mi smo zapravo sad u mreži tehnologije, na način da čak imamo puno manje vremena nego što je to slučaj u tim TZV, ajmo uvjetno reći, ne tehnološkim društvima u ovom smislu. A još uz to nemamo niti ove druge dimenzije koje bi nam pomagale da budemo malo više cjelovita bića no što je to sad slučaj. A kad reći o tehnologiji, recimo pričamo sad o robotima u srednjem vijeku, to je tema. I vidimo da je to bio svijet čuda, svijet malo naslijeđenog znanja o antike, malo nekakvih prirodnih šamanskih vještičarenja, malo novog kršćanstva, džepovi su postojali, negdje prodalo, negdje nije. Ako je srednji vijek, dakle, išao prema toj magijskoj, ezoterijskoj verziji, ovi uređaji iz antike, od kojih nije ništa ostalo, kao što od većine uređaja nije ostalo, su ostali zapisi. Koja je bila u stvari ideja tih antičara koji nisu bili toliko skloni čudima, koliko su više bili poznati, znamo Grke uglavnom kao filozofe i nisu se oslanjali su nekakvu dedukciju, razumno razmišljanje. Koja je bila svrha u to vrijeme tih automata njihovih? Ruku na srce, nikad nije, odnosno rijetko kad je bio ovakav slučaj da je to toliko reducirano isključivo na ono što mi sad zovemo materijalnom ili fizičkom razinom. Čak i sam pojam, evo, Aristotelov, fizisa, priroda. Priroda je također više dimenzionalna. Čak i u Grčkoj. Dakle, u svim tim sustavima, kao što je bilo u Antici, na primjer, Rim je bio dosta tehnološki, ajmo tako reći, za svoje vrijeme napredan po akveduktima, po, ne znam, centralnom grijanju, na primjer. Zanimljiva stvar. Samo što nije bila takva, kako bi se reklo, svjetonazor nije bio toliko utilitaran. Zašto nije bio toliko utilitaran? Jedno od mogućih rješenja je, čovjek je smrtno biće. Sve koliko god olakšanja da se dogode, na neki način mora naći svoju bit. Za filozofa to znači da čovjek mora naći svoju bit. A da bi našao svoju bit, ako ćemo tako gledati, i sam čovjek kao takav je neka vrsta bio instrumenta. Samo je stvar u tome u kakvoj je vezi, dakle u kakvoj je komunikaciji sa svijetom oko sebe, naravno i sa samim sobom.
Fascinantno poglavlje u mehanicistici, mehanici zapravo srednjovjekovlja kasnijeg još i tako dalje, dolaze gdje to naravno nadrasta i zapravo same palače, već to postoje, recimo konkretno govorimo o satovima, gdje sad više imamo malo veće zahtjeve. Više nije samo da se nešto vrti i kreće, da ptičica pjeva, da robot miče glavu, već mora na neki način pokazivati vrijeme, ne bježati od njega. Ja imao sam svojeno džepni sat, mislim taj sat moraš podesiti svakih 2-3 dana. On uvijek ide malo napred ili natrag, dakle, nikad nije precizan. Pa negdje u 14. stoljeću se stvorila ta nekakva prapočetak zapravo stvaranja satova. I onda automati postaju satovi kasnije. Dakle. I one naravno imaju ti mehanički satovi vrlo složenu tehnologiju unutra. Dakle. Kako su zapravo, kako je došlo od prelaska od automata prema satovima? Ja bih čak rekao da su satni mehanizmi unaprijedili kasnije robote. I što su zapravo ti prvi urari ili satničari u stvari time htjeli, kako su uopće izgledali ti satovi? Na slike koje ćemo tijekom emisije i vidjeti, vidjeli smo, zapravo prikazuju slike iz tog vremena na kojima se baš ne vidi detaljno šta i kako je neki uređaj izgledao. To su slike stare par stoljeća. I dakle, kako se došlo do te tehnologije mehaničkih satova i u stvari, je li ona približila čovjeka kozmosu ili ga na neki način udaljila? Pa to 14. stoljeće je neko granično razdoblje, znači to je stoljeće, ali što se tiče satova, naravno to jesu automati, kako god to reći, prilično usavršeni. Ima to i u Notre Dame, u Strasbourgu, naprimjer poznato je u Pragu onaj sat, ali to je turistička atrakcija. Nama je to začudno. Šta će sve te silne slike, zodijak je tu, to je sve. Dakle, tu se govori o pojmu vremena. Dakle, mi kad gledamo jedno kronološko vrijeme, onda nama sati u biti, ajmo tako reći, svejedno da li je ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, ajde, čovjek u 7 se diže, ide na posao, pa se vrati, pa ovo, ono. Dakle, sati se ne gledaju isto. Dakle, tad se prepoznavalo da vrijeme ne mora, i zato i jesu to bili takozvani nebeski automati. Oni nisu bili samo neka vrsta kronologije koja isto ne umanjuje. Dakle, bila je i kronologija, ali ne samo kronologija u smislu da mjeri kvantitativno vrijeme, nego se razaznavalo da postoji kvalitativno vrijeme. Znači, razmatralo se ili znalo se da vrijeme nema uvijek istu svoju gustoću i da određeni utjecaj iz kozmosa djeluju na to vrijeme. To se zvalo sveto ili sakralno i profano ili svjetovno vrijeme. Znači, neki trenuci su povlašteni za spoj sa kozmičkim, ajmo to reći, silama, mada je to netočan naziv, ali eto, mi živimo u takvom vremenu, a neki su manje povlašteni. Primjeri su sretni dani, nesretni dani. Čovjek to može primijetiti na neki možda malo jednostavniji način. Kada u ponedjeljak je tužan, u petak je sretan. Ali može se dogoditi kad protok vremena, recimo, tu zanimljiv. Dakle, kada se ode iz kvantitativnog vremena prema kvalitativnom vremenu, onda se neki put čini da je vrijeme jako gusto pa brzo prođe. Ili neki put polako prolazi. Uvijek je ono kvantitativno isto. I u tom smislu je to bilo, pogotovo što su to bili nebeske automati koji su vezali ljude i obične ljude koji su prolazili, dakle, to je bilo u gradovima, kažem, Strasbourgu, Pragu, mnogi gradovi su imali takve satne mehanizme, vrlo precizno napravljene sa uralske točke gledišta. Ali na neki način su čovjeka htjeli povezati sa pokretima kozmosa. Oni nisu isti. Oni kvalitativno nisu isti. Da li neke zvijezde idu ovako ili onako, to nije ista stvar. Tako se tad gledalo. Znači, nije bilo neutralno u kvalitativnom smislu. Danas je to neutralno. Svaki dan je nalik nekom drugom danu. Dok u vremenu kada je postojalo sakralno vrijeme i profano vrijeme, postojali su određeni povlašteni trenuci koje su ti satovi proračunavali za dodir sa nekim silnicama ili silama kozmosa koje nama mogu pomoć u spoznaji svijeta i čovjeka, dok neki su manje gusti. Znači, moglo bi se reći neka vrsta povlaštenog dalekozora koji ti govori, aha, sad, prognoza. Je teško zapravo zamisliti pravo svrhu sata u 14. ili 15. stoljeću, znači vijesti između gradova putuju mjesecima, sve se zbiva sporo i sad odjednom u nekom dvorani ili u nekom kraljevskom dvoru neko pogleda, već je 14.20. To, ja mislim, da nije bilo nikakvog smisla, ali zato ipak bih rekao da su ljudi bili puno upućeniji na kozmički sat, recimo godišnjih doba. I naravno da ti nisi bio određen istim ponedjeljkom, utorkom, srijedom, u proljeće, jesen i zimu, danas recimo jesmo. Možeš nabaviti voće u bilo koje doba godine, radi se uradima, jel vani kiša, snijeg, tebi je sve isto. Ti si u vječnom sada. Tako je. Mislim, hoću reći, jednostavno, vrijeme je
Kao što i prostor jedna dimenzija, tako i vrijeme jedna dimenzija. To se uvažavalo. Dakle, ajmo reći ovako, nije bilo bezlično. Mm. Imalo je, ajmo to reći, možda neku vrstu svoje osobnosti. Da, identiteta. Spram identiteta. Mm. Spram koje se čovjek mogao odnositi, naravno svako na drugačiji način, ali mogao se odnositi. Industrija je zapravo, dakle, svijet industrije, dakle, par stoljeća kasnije, svijet industrije je zapravo uveo ovo kvantitativno vrijeme, naravno koje je služilo svrsi industrije. I nekoj drugoj vrsti mehanicizma i tehnologije koje smo... Da, zapravo umjesto da strojevi imaju duhovnu vezu, zapravo su ljudi postali dio strojnog svijeta kojeg samo perpetuiraju. Kada pričamo o kasnom srednjovjekovlju, naravno sad tu iz naše perspektive svijet napreduje i imamo sve manju ulogu tih magijskih principa robota. I počinje se naravno proučavati prirodne zakone, mehanicistiku, što se krije iza tih uređaja. Što se događalo u tom kasnom srednjovjekovlju sa automatima, što nas onda vrlo brzo u par koraka već dovodi i do 19. stoljeća. Kako su oni evoluirali od tih, znači, fascinantnih, ukrasnih, čarobnjačko-filozofskih fontana, pokreta, glava, ptica, životinja koje se kreću prema nečem što kroz satove koji su onda postali vrlo precizna uralska tehnologija do nekakve, znači, sve više mehanicističke uloge za koje ja zapravo ne znam ni čemu bi u to vrijeme služilo. Dakle, zeitgeist ili duh vremena je išao za time da takve stvari postanu suvišak. Dakle, one su postave suvišak ili dekor. Čak i u, ne znam, nekom razdoblju i u kasnije, u 20. stoljeću se više dolazi do izražaja dekorativna uloga. Ali se samim tim počela gubiti stvarna uloga toga, zbog zahvaljujući tome što je način života. Znači, kad mi gledamo kako se često promoviralo, sad više nije takav slučaj u postmodernizmu, međutim, često se promoviralo, dakle, ta jedna linearna koncepcija po kojem je neko vrijeme koje je novije, dakle, nije ciklično, nego je linearno, pa onda samim zatim što je novije i bolje omogućuje. Ali, kažem, mislim, doživio se čak jedna vrsta, dakle, ta prijetvorba između više funkcionalnih, hajmo tako to reći, sprava, naprava ili automata, oni su sve više poprimali dakle, postojali su sve više jednodimenzionalni. Ali i ljudski život je, evo, Marcuse je napisao Čovjek jedne dimenzije, dakle, i ljudski život je polako sve više bio preživljavajući i hranidbeni. Dakle, polako je egzistencija počela zamjenjivati esenciju. Nije dobro da bude, mislim, kako bih rekao, ta velika povijesna bitka je zapravo ravnoteža egzistencije i esencije. Međutim, naravno da to sve ima svoje preludije. Ali onda je egzistencija počela dominirati sa paradoksalnim efektima. Znači, svijet industrije je napravio, znači, on je mako ove druge dimenzije koje ga zapravo nisu interesirale. Šta će to? Dakle, nisu ga interesirale u tim nasljednim. Međutim, dogodilo se da od deseterostrukog povećanja udobnosti ili više, dvadeseterostrukog, nije ostao onaj drugi. Dogodilo se do jedne zanimljive transformacije, tako da mi sad kad imamo ovakve elektronske ili neke druge, evo ovaj sad prati, ne znam, puls ovako, onako, on prati samo ono što mu je zadano. I što? Neće on meni ništa. I sad šta? Bilo, ne, ajde, zgodna je, neka više ide, neka igračka zgodna je. 100 koraka, 150, prati srce, ovo ono. Ali ne upućuje me na neke stvari na koje bi me eventualno, da se sad poslužimo ovim prijašnjim vremenima, upućivalo. Mogli bi, možda bi ta prijašnja vremena, ovdje se zabrali neke citate, možda bi nas oni mogli malo vratiti u duh vremena, umjesto da ih prepričate, kako su ti ljudi zapravo gledali te svoje automate, robote, kako god ih zvali, citata, kao mali prozorčić u svijet njihovih misli, njihovih svjetonazora. Naprimjer, evo ga, naprimjer, o tim glavama, ajmo recimo malo glave. Kaže ovako, Kaže tko? Kaže, baš kao što je Odisej bio predugo zadržao, kao što se bio predugo zadržao tijekom Trojanskog rata te riskirao gubitak Penelope, Grozet provodi 7 godina, dakle, to je jedna romansa, Confessio Amanti se zove, u kovanju glave koja govori. Da bi na kraju popustio povoljan trenutak jer je zadrijemao. Znači, tu se govori o povoljnim, dakle, tim povlaštenim trenucima, čemu su između ostalog služili satovi, ali eto, on je zadrijemao. Kaže,
Jer o velikom svećaniku Grozet mu bijaše ime. Pročitao sam da je naime mjedenu glavu znanjem kovao, buduće stvari da bi doznao. 7 godina on je radio, pa legao i rad odgodio, na pola minute ure sada, prvi put od početka rada, pa sve napravljeno izgubio. Recimo, ajmo, jedan mavi štiklec. Da vidimo ili još neke, ovo se tiče proročanske glava. Da. Tada su naravno postojale i brojne romanse u koje nećemo sad ulaziti, koje su još mitologizirale razne vrste nepoznatih svjetova, dalekih čudnih bića i tako, ali to je jedna druga priča. Pa uvijek je tu bila malo i neki šaljivi dogodovština, recimo, evo, na primjer, Žerber, dakle, što smo rekli, dakle, Papa Silvestar, njegova, kako su ga optuživali da se bavi demonologijom, demonima i tako to, i da koristi njihovu inteligenciju. Treba uzeti u obzir da su se na demone gledali kao na bestjelesne entitete, koje se prizivalo, ili neki kažu čak i prisiljavalo, ovisi, da rade neke usluge čovjeku, ne bi li umnožili njegove sposobnosti. To je zapravo u neku ruku često puta bila jedna od svrha magije. Ali mi danas živeći u ovom tehnološkom vremenu vidimo... Tehnologija umnožava te sposobnosti. Ona umnožava. Po njihovoj logici bi zapravo ta tehnologija mogla biti, kako se ono kaže, demonska magija. Imala bi, demonske magije zapravo. Pa imala bi te osobine zbog toga što ne uzdiže nego obara svijest. Znači ona obara svijest s obzirom na određene sfere koje ne bi trebala obarati. No dobro, kaže... legenda, Žerbe je pitao demona za vlastitu smrt, a demon mu je odgovorio da neće umrijeti dok ne osluži misu u Jeruzalemu. I sav sretan bio je Žerbe. Nažalost, on je zaboravio da postoji crkva u Rimu koja je bio nadimak Jeruzalem, te je u njoj slavio misu. Odmah poslije umro je strašnom i bijednom smrću. To su one klasične priče o nadmudrivanju. Na primjer, recimo. Sa tajnim silama koje ti zapravo... Da. Daju obećanje koje ti pokušaš izbjeći, ali ne uspiješ. Ima li još nešto iz tog vremena? Vrijedno spomena. Evo, sad ćemo vidjeti. Jer dosta veliki izazov suvremenom čovjeku razmišljati o tehnologiji u vremenu dok niko nije uopće računao na tehnologiju. Mi danas računamo na nju u svakom mogućem segmentu. Doduše, događa se to da nam je automobil prvo služio da stignemo brže, a kasnije se grad tako promijenio da ne možeš nigdje ni stići bez automobila. Pa je, ali je stvar u tome samo kako se gleda na tehnologiju kao takvu. Dakle, samo u tome je stvar. Sve je neka vrsta tehnologije. Ne mora tehnologija biti samo ovog tipa. Sve je neka vrsta tehnologije. Samo je stvar u tome gdje ta tehnologija vodi. Da li vodi u jednom smjeru ili vodi u drugom smjeru, da li vodi u spoznaju ili vodi u nespoznaju, da li vodi u umrtljenje, bilo što. Kao što je, na primjer, ne znam... ta fascinacija koja se dogodila tipa industrijskom tehnologijom. To je jedan nevjerojatan zapravo potez u povijesti čovječanstva. Dakle, industrija, svijet industrije koji je zapravo tehnologiju napravio, ne bili povećao kapitala i naravno i udobnosti, ne bili, recimo, uvijek se, sva vremena se često žalila i zavidila kako ono Sovjetski savez koji zavidi u Americi, kako oni sve imaju, kako ono, zašto ne bi mi? Pa evo, sad kad imaju, šta se događa? Ne? Ajde da nađemo. Drugim rječima, nije tehnologija zapravo izvana uloga bila poboljšavanje komocije, a industrijska tehnologija je doista jedan koncept kad se gleda povijest unikatan. Da čujemo ta, šta kažu prethodnici naši. Evo, kaže samo o prirodnoj magiji. Znači, prirodna magija je počivala na prirodnoj simpatiji između nebeske i sublunarne sfere i oslanjava se, što je jako važno, na skrivena svojstva prirodnih tvari ili na temeljne strukture univerzuma. Znači, bilo je važno spoznat temeljne strukture univerzuma, plus, znači, to nije neprirodno, nije čak ni naprirodno, nego to su zapravo jednostavno skrivena svojstva oko kojih mi, dakle, i ove neke stvari su skrivena svojstva, na primjer, šta znam, bile, elektricitet ili, ne znam, ova vrsta prijenosa energije i tako, to su isto skrivena svojstva, ali nisu išla prema tome da se upozna temeljna struktura univerzuma. Evo šta kaže za demone u kontekstu. Međutim, demoni bestjelesne inteligencije koje su mogle biti zlonamjerne, mogle su također upravljati prirodnim zakonima i stvarati zapanjujuće efekte. To isto dosta govori. Da. Drugim riječima, ovi nevidljivi prirodni zakoni su i danas na neki način prepoznati i ukročeni. Oni služe od vodenice do suvremenog računala. Upravo se koristi i u najsofisticiranoj tehnologiji uočavanje prirodnih zakona, sukcesivnog i transgeneracijski i to. Na kraju su ti zakoni postali korisni, utilitarni. Mi zapravo od njih imamo nekakvu
fizičku korist i oni nas više ne uzdižu. Kako su ti zapravo automati počeli nestajati? Koliko njih uopće preživjelo? Na koje načine i što je od njih došlo uopće do nas? Slike neke postoje i priče, ali koliko slike tog zapravo ima i kada se prestalo zapravo raditi takvu jednu magičnu fascinaciju tehnologije? Pa vrlo malo je toga došlo, vrlo malo je došlo toga u nekim iskopinama tih glava i tako. Mislim, naravno, te glave su dezaktivirane, kao što sad da neko nađe, na primjer, staru 486-icu. Tako je, da neko nađe u arheologiji budućnosti televiziju, ali nema struje. Šta ćemo sad? Sad mi gledamo nešto i onda dajemo svoj zaključak, a zapravo ništa se ne pušta. Dakle, nekim razdobljem nakon ere prosvjetiteljstva je zapravo život postajao sve utilitarniji i jasno je da onda takva vrsta tehnologije više nije bila toliko upečatljiva kao što je to bio slučaj u tim starijim vremenima. Mislim, to je isto zanimljiva stvar jer je to isto jedinstven slučaj u povijesti. Da, jer kad gledamo prije tog kritičnog razdoblja, kad to više nije bilo toliko, ajmo tako reći, posvemašnji je bio slučaj da zapravo je čovjek živio u jednom svijetu simbola, a svaki od tih automata ili bilo kojih sprava su imali simboličku funkciju. Na kraju se svijet desakralizirao i desimbolizirao i na kraju je postao utilitaran. A na koji način su srednjovjekovni roboti zapravo preispitivali pitanje života? Umjetnog, lažnog, stvarnog? To isto je bila jedna od njihovih filozofskih funkcija za njihove autore. Pa, bila je funkcija na koji način, dakle, takve, ajmo reći, sprave mogu otkriti određene životne tajne. S obzirom da se smatrao da čovjek živi u nekoj vrsti zagonetke i tajne. Dakle, nije se smatrao sad tu čovjek, evo, takav je i to je to. I s druge strane, nije se smatrao da je čovjek dovršeno biće. Kod nas sad postoje razne teorije kraja, povijest, sve je dovršeno i šta ćemo sad? Mm-hmm. Eto, sad mi kao živimo. Sad uživamo. I sad, eto, došlo je konačno vrijeme da uživamo. E, ali, dakle, otkrivanje tajne, znači, važna stvar je kako se promatra život. Više je išlo prema tome da to pomogne u nekom esencijalnom poimanju života. Postoji li jedan način da se suvremena tehnologija, da tako bar za ovih par minuta spojimo suvremeno i prošlo vrijeme kad su već naši preci spajali mikro i makro, kako bi uopće danas izgledala oduhovljena tehnologija uopće? Mislim, ja osobno ne mogu zamisliti oduhovljeni mobitel i tako, ali što bismo mi zapravo s tim? Mi uopće nemamo ideju tehnologije koja bi služila i za što drugo osim da se kreće, proizvodi, gura, diže. Da, to, Boga mi, zatekli ste me. Teško je pretpostaviti, pa ne znam, recimo. Možda... Nema nazad s ovog puta, je li to hoćete reći? Ne, pa ko zna šta će biti, ali hoću reći, nije problem u tehnologiji koja se koristi, mi smo danas u tehnologiji ekrana. To da neko kaže u prošlim vremenima, iz prošlih vremena bi rekli da živimo u magijskom dobu, to je paradoks. Da. Mi živimo u nekom, ajmo tako reći, znanstvenom dobu. Lišeno magije. Međutim, neko drugi da vidi da ja mogu s vama razgovarati iz Australije, da vi vidite moju sliku, šta to može biti nego magija? Jer, naravno, i ona je uvijek uključivala te, dakle, eksperimentalne TZV prirodne zakonitosti. Mislim da je tu veći problem u tome mentaliteta ljudi. Dakle, na koji način bi se današnjem mentalitetu ljudi mogle predočiti neke stvari? Moću reći, ja mislim da smo izgubili jezik simbola. Da neka stvar nije samo ono što obuhvaća njen fizički dio. Razumijem, tu se možemo vratiti sad u jednu cijelu novu temu razvoja pisma, u kojoj mjeri su bila pisma likovna, zapravo simbolična, koje su burili unutarnji sadržaj u tijelu. U svakom slučaju, Petre, do neke sljedeće prilike, a bit će ih jer postoji cijelo zapravo jedno more, neću reći ocean, tih tema na rubu magije, znanosti, na rubu starog vijeka, novog vijeka, srednjovjekova. Doviđenja. Hvala. A to ću reći i vama, hvala vam na pažnji. Eto, u svijetu od duhovljenih automata i strojeva koji su integralni dio skoro svakog djelovanja u današnjem svijetu, a konstruirani su za efikasnost, teško je zapravo prizvati vrijeme kad su automati bili vezani uz velika kozmička pitanja. Oni su bili ta uznemirajuća karika između ljudskog umijeća i prirode,
propitivali su sve te dualne ideje o životu, smrti, prirodi, Bogu, čovjeku, skladu, a više su imali zapravo veze sa filozofijom i magijom nego s današnjim poimanjem strojeva. S vremenom su možda i doveli do zaokreta prema mehanizaciji svijeta, no čim je više u svijetu bilo mehanike, tim je manje bilo veze sa životnom magijom. No život sam ipak je nikad nije izgubio, pogotovo u ove sate kad još jedinu granicu na putu u snoviti svijet čine dvije riječi. Laku noć.